Što sve Opatija može ponuditi turistima, gledatelji italijanskih programa kanale Cinque, 3 Sky programa te još 15 drugih privatnih televizija imat će priliku vidjeti tijekom studenog i prosinca. Tada će naime u našem gradu biti emitirani prilozi koje su ovog tjedna snimile njihove talijanske ekipe, a čije članove jučer ugostio opatijski gradonačelnik Ivo Dujmić. Novinar i voditelj Fabrizio Nonis i direktor informativnog programa na kanalu Cinque, Gioacchino Bonsignore, pretočit će im sve ono što su vidjeli i doživjeli u Opatiji, a poseban naglasak bit će stavljen na gastro ponudu. Nonis je naime poznat po kulinarskoj emisiji Giusto, koju prati 6 milijuna gledatelja, a u kojoj će po prvi put predstaviti i gastronomsku ponudu izvan Italije. Upravo je Opatiji pripala čast da bude prva predstavljena, pa će tako talijanski gledatelji u sklopu informativne emisije na kanalu Cinque imati priliku vidjeti što sve nude vrhunski opatijski gastromajstori. Tako će biti prikazani prilozi u kojima će se pojedinačno predstaviti renomirani vrhunski kuhari Le Mandrača, Laurusa i restorana hotela Adriatic, Denis Dzembo, Nenad Posavec i Saša Bešlić. Ove će se emisije prikazati tijekom studenog, no to neće biti sve, jer će se i u prosincu u sklopu emisije Sconfinando, koju na 15 privatnih televizija te na programima Sky prati 10 milijuna gledatelja, dva tjedna prikazivati prilozi o Opatiji i njezinoj turističkoj ponudi, od kulturnih i povijesnih znamenitosti pa do zdravstvenog turizma i wellness ponude. Talijanski gosti nisu krili zadovoljstvo sa svime onime što su vidjeli i doživjeli u našem gradu, pa je tako za Opatiju Nonis rekao da je to grad perla. Ističe da je oduševljen gostoljubivošću ljudi, gastro ponudom koja se posebno odnosi na jela od mesa i riba, svježim namirnicama, spojem starog i novog u kulinarstvu, te bijelim vinima, a posebno malvazijom. Posebnu zahvalnost na gostoprimstvu uputio je gradonačelniku Dujmiću te predstavnicima tvrtke Visual Media. Naime, posredstvom opatijske tvrtke i opatijskog gradonačelnika došlo je do realizacije ovih priloga, a kako ističu Nonis i predstavnici Visual Media, neki slični projekti planiraju se realizirati i u budućnosti.